Devetnica Svetoj Ani za supruge i majke. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Uvodna molitva Svetog Alfonsa Ligurija. Slavna majko Bogorodičina, koja si mnoge godine u najvećoj poniznosti podnosila sav prezir i poruge, jer te smatraše neplodnom i zabačenom od Boga, no Bog te napokon utješi, neizmjerno više davši ti za kćer, Majku Božju. Ti si se velikodušnom pokazala i onda kada si se rastajala sa svojom najmilijom kćeri, prikazujući je u hramu. Tebi se dakle preporučujem, o velika svetice, da mi od Boga isprosiš milost strpljivosti u svim tugama, progonstvima i napadajima, koji mogu snaći svakog čovjeka za ovog života pokore, a napose onoga koji neće da izgubi nagrade kojom Bog ražalošćene nagrađuje u raju. Moli za nas, Sveta Ano, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si se udostojao blaženoj Ani dati milost da zavrijedi biti mati roditeljice jedinoga Sina Tvojega, podaj milostivo da nam kod Tebe pomogne zaštita one koje svetkovinu slavimo. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvojem, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Prvi dan. Moli za mudrost. Sveta Ano, majko djevice premudre, isprosi mi od vječne mudrosti dar mudrosti, taj veliki dar Duha Svetoga. Pošalji mudrost koja stoji s prijestolje Božje k meni, da bude uza me i da sa mnom djeluje u svako doba. Da svagda znam što imam činiti i što propustiti i da me vodi kod vršenja mojih dužnosti. Od sebe ne znam ništa i ne vidim pravo. Rasvjetljena božanskim svjetlom, neću nikada zalutati. Pokaži mi, Sveta zaštitnice, uvijek pravi put kojim trebam ići i daj mi sredstva da vazda učinim što je pravo. Daj mi mudrost koja je potrebna kršćanskoj ženi i kao supruzi i kao majci. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Drugi dan. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za jakost. Sveta Ano, majko djevice moguće, daj mi svetu jakost da ne podlegnem teškoćama svoga teškog staleža, nego da čvrsto stojim u svim borbama i da junački podnesem sve tegobe. Od sebe sam slaba, a milošću Božjom mogu sve. Izmoli mi je po Mariji od Isusa da po uzoru jake žene budem potpora svome mužu i palica djeci svojoj i tako izvojujem krunu života vječnoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda
i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Treći dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za krotkost i strpljivost. Sveta Ano, Majko Djevice milostive, molim te za duh krotkosti koji je toliko potreban u obiteljskom životu i za svetu strpljivost koju je u različitim nevoljama bračnog života i materinskog zvanja obećano blaženstvo. Isposluj mi kod božanskog srca Isusova krotko srce koje će svladati sklonost k srditosti i nestrpljivost, te će biti uzor prave krotkosti. Nauči me da nosim teret bližnjega i da tako ispunim zapovjed Kristovu koji je krotkima obećao zemlju. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Četvrti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za mir i slogu. Sveta Ano, koja si ženidbenim vezom bila vezana s bogobojaznim Joakimom, poveži nas kršćanske ženidbene drugove tim svetim vezom koji proizlazi iz tog velikog sakramenta, od tajstva puna milosti i blagoslova. Uzdrži u nama duh sloge da kao miroljubivi drugovi budemo djeca Božja. Otkloni od nas sve što bi moglo pomutiti tu svetu slogu. Osobito odagnaj daleko sve strasti i poroke, ponajprije opasnu ljubomoru. Daj da sačuvamo ženidbenu vjernost sve do smrti. Daj mi smisao i ljubav za kuću i upravi sav moj posao prema svetoj volji i želji Božjoj. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Peti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za pravu nadnaravnu ljubav. Sveta Ano, Majko Marije, majke krasne ljubavi, podari mi pravu bračnu ljubav. Nauči me muža ljubiti, jer to Bog hoće i kako On hoće. Da u mužu ljubim Boga koji mi ga je dao kao svoga nasljednika. Umnoži u meni svetu ljubav da godinama biva sve veća, sve čišća i svetija, i da u starosti postane savršena. Podari mi majčinsku ljubav k djeci mojoj. Daj da u njima uvijek gledam djecu i sliku Božju, što ih moramo odgojiti za život vječni.
Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Šesti dan. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za poslušnost. Sveta Ano, zaručnice svetog Joakima, koja si mužu svojem bila pokorna radi Boga, daj mi krepost poslušnosti. Daj da uvijek vjerno vršim tu prvu i najnužniju dužnost žene i da slušam muža u svemu što dolikuje pred Gospodinom, kao što je crkva poslušna Kristu. Ne daj da ikada zaboravim da je muž po Božoj ustanovi glava ženi. Daj da slušam u ljubavi i iz ljubavi, koja pravu poslušnost olakšava i zaslađuje. Isprosi mi kod Isusa milost da po bračnoj poslušnosti obogatim zaslugama za nebo i dospijem u vječno blaženstvo. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sedmi dan. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za stalešku čistoću. Sveta Ano, majko prečiste majke Marije, isprosi mi po svojoj prečistoj kćeri kod njezinog božanskog sina Isusa dragocjenu i za bračnu sreću toliko potrebnu krepost staleške čistoće. Nauči me da brak držim svetim i čistim. Uvijek me pravo nadahni da vršeći naređene dužnosti, uvijek samo ono činim što je dopušteno i Bogu milo. Daj da moj brak bude doista prilika tajanstvenog svetog veza Krista s crkvom, u čemu jest najveće dostojanstvo kršćanske ženidbe, njezin blagoslov i njezina vrhunaravna zaslužnost. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
8. dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za svoje posvećenje. Sveta Ano, majko, majke Božje milosti, izmoli mi moćnim zagovorom Tvoje presvete kćerke kod Isusa milost za pobožan, bogobojazan, krepostan život u bračnom staležu, da postignem blaženstvo obećano ženama ako ustraju u vjeri i posvećenju. Posveti mene, korijen, da i grane, djeca moja, postanu svetima. Daj mi jakost za vjerno, svjesno i Bogu milo vršenje svih dužnosti svoga zvanja, da svojim zvanjem po Božjoj volji postanem sretna i blažena. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Deveti dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Moli za dobar odgoj djece. Sveta Ano, majko kraljice svih svetih, isposli mi kod Isusa po Mariji milost dobra odgoja djece, o čemu ovisi i moja cijela vječnost. Kao što si ti svoje dijete Mariju u najnježnijoj dobi donijela u hram i prikazala Gospodinu, nauči i mene kako ću svoju djecu od najranije mladosti za vječni život odgajati zajedno s njihovim ocem, a svojim mužem. Daj da ne mari manje za duh i srce svoje djece nego za njihovo tjelesno dobro. Daj mi razum i snagu da kod teškog tog posla dječjeg odgoja uvijek upoznam pravi način i to svom snagom provedem. Daj da djecu odgojim uputama i opomenama, po potrebi i kaznama, ali prije svega dobrim primjerom, riječju i činom. Pomozi mi, dobra majko, da odgojim svoju djecu za sluge Božje i svece koji su pozvani da zauzmu u nebu prazna mjesta palih anđela. Daj da sa svojom djecom i po njima dođem jednom u svog muža u vječno blaženstvo. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.